U prošlom videu sam obradio stihove 11/15 iz Luke 8, gdje sam govorio o tome da to poređenje možemo gledati u tom smislu kako se 4 vrste ljudi ophode prema evanđelju. Prema tom tumačenju prva osoba je nespašena, ostale 3 su spašene, ali sve 3 imaju različit hod, a samo zadnja vrsta ima dobar hod. I rekao sam da ću da snimim još jedan video na tu temu i evo ga, to je taj video. A ukoliko niste gledali taj prethodni video, pogledajte da bi vam ovaj video bio jasan. A u ovom videu ću primarno da se fokusiram na 12. stih, a 13., 14. i 15. stih ću da stavim u drugi plan. Kao što sam rekao, ne treba graditi doktrinu iz poređenja, to jest parabola, ali možemo iz učenja da prepoznamo ono na šta određena poređenja mogu da se primijene. Luka 8, stihov 11 i 12. A ovo je poređenje. Sjeme je riječ Božja. Oni kraj puta su oni koji čuju, onda dolazi đavo i odnosi riječ iz njihovih srdaca da ne bi povjerovali i bili spašeni. Što se tiče sjemena i prvog primjera iz 12. stiha, u prošlom videu sam tome pristupio iz ugla nespašene osobe koja čuje evanđelje, ne povjeruje i zato i ostane nespašena i to je dobar pristup ovom stihu. Ali možemo to da gledamo i drugačije jer je ipak poređenje u pitanju. Stoga ću sada primijeniti ovaj stih na drugačiji način, jer pod 1 izraz riječ Božja može da se odnosi na evanđelje koje nekome donosi život vječni u trenutku kada povjeruje. Pod 2, osim toga, izraz riječ Božja može da se tiče toga kako se prema evanđelju ophode spašeni ljudi, ali ne samo to, nego i kako se ophode i prema nekim drugim temama koje su dio riječi Božije. Znamo da mnoge jeresi kruže među vjernicima, stoga iako je neko spašen, ipak ukoliko je prethodno zatrovan nekom lažnom idejom, tada ukoliko on čuje riječ Božju u pogledu te neke teme, on zbog toga može da se nađe u situaciji da ne prihvata, to jest da ne povjeruje istinu riječi Božije u pogledu te teme, ali nije nužno da će ostati na tome. Na 4 načina se vjernici ophode prema riječi Božjoj u pogledu bilo koje teme o kojoj riječ Božja govori. A ako vjernik ne prihvati istinu u pogledu neke važne teme, u tom trenutku neće biti spašen, to jest izbavljen od jeresi, što ne znači da već nije spašen za vječnost. Može da se desi da vjernik vjeruje u neku jeres, upravo jer je iz nekog razloga prihvatio tu jeres. A ako povjeruje da je to jeres i sazna pravu istinu u pogledu te teme i povjeruje u tu istinu, bit će spašen u svom hodu od te jeresi. Ne vrti se u Bibliji sve oko toga kako čovjek da primi vječno spasenje, nego kako i da hoda u tom spasenju. A ono od čega postoji prijetnja jeste mnogo toga od čega mu treba izbavljenje, to je spasenje. Navešću primjer, 1. Timotiju 4.16. Pripazi na samoga sebe i na nauku, ustraj u tome jer ćeš čineći to spasiti i sebe i one koji te slušaju. Dakle, Pavle govori Timotiju da pripazi na sebe i nauku i da ustraje u tome, jer ako tako bude činio, tada će on sam, kao i oni drugi koji ga slušaju, biti spašeni od pokvarenog hoda i mnoštva jeresi. A to nas dalje vodi do toga da i 13. 14. i 15. stih gledamo u tom kontekstu, a o ta 3 stiha sam već i govorio na taj način u prošlom videu, tako da nema potrebe da sada to ponavljam. Osim svega što rekoh, napominjem da se ovi stihovi nalaze u jednom od 4 evanđelja, a znamo da je to jedno posebno doba gdje postoje određene razlike u odnosu na danas, ali u svakom dobu možemo da primijenimo određene principe, stoga sam i obradio ovu temu u ovom i prethodnom videu. Dakle, kada je u pitanju ovo poređenje iz Luke 8, možemo ga koristiti kao princip u pogledu toga kako se 4 različite vrste ljudi u određenom trenutku ponašaju naspram riječi Božjoj. Ili kroz šta prolazi sjeme, to jest riječ Božja, kada se susreće sa 4 vrste zemljišta. Nije uvijek riječ o tome kako da se ostvari vječno spasenje, nego i kako da se hoda u tom spasenju. Jer šta kaže pismo? Neće čovjek živjeti samo o hljebu, nego o svakoj riječi koja izlazi iz usta Božjih.